Pa moram biti ponosan, čestitam je stvarno svojim curama na koji su način ušle u utakmicu bez respekta, znači jednostavno dali su svoj maksimum i naravno smanjena rotacija je utjecala na daljnji tijek događanja. Jednostavno ne možeš u današnji rukomet ako nemaš 6 vanjskih igrača, bar donekle da mogu parirati drugoj strani, teško možete napraviti jedan malo veći rezultat od ovoga. Mi smo stvarno odradili i ovo prvenstvo do kraja kad smo se spasili od ispadanja, gdje smo stvarno igrali jako dobro. Nemojte zaboraviti, u zadnjih 8 utakmica i 7 pobjeda, to je velika stvar za nas, znači da radimo dobro, da radimo kvalitetno i nadam se da ćemo tako nastaviti dalje raditi. Pa normalna stvar, cure su ovdje došle s guštom odraditi ovo što mi je rekli u Dalmaciji, znači guštati u ovome svemu, prvi put su ovdje, dati sve od sebe, pokazati svima u Hrvatskoj da se u Sinju igra jako dobar rukomet.